Kad kažem buba, pomislim na auto koji je žario i palio prošlim stoljećem. Bubu koja je bila jedan od zaštitnih znakova hippie pokreta i glavnu zvijezdu Disneyevog filma Herbie. Bubu koja ima obožavatelje diljem cijelog svijeta i to udružene u klubove. Samo u Hrvatskoj postoje 3 registrirana kluba buba obožavatelja. To su Buba klub Zagreb i Rijeka te Oldtimer Buba klub u Karlovcu. Članove ovim putem i pozdravljam. Posljednja originalna buba proizvedena je 2003. godine u Meksiku, a danas se nalazi u Volkswagenovom muzeju u Wolfsburgu. Buba nostalgičari zasigurno imaju za čime žaliti. No, nemojte se brinuti. Volkswagen osmislio je idealno rješenje. Staru bubu pretvorio je u ovo. Beetle. Pokušaj drugi. Pokušaj da se na slavnoj prošlosti izgradi blistava budućnost. Igranje na emocije s kartama koje podsjećaju na neka davna vremena. Sve je počelo pred svitanje Drugog svjetskog rata. Volkswagen je osnovan 1937. godine. Kičmu tadašnje njemačke autoindustrije činili su luksuzni proizvođači, a nedostajao je automobil prihvatljive cijene za široke narodne mase. Veliki zagovornik ideje Volkswagena bio je Adolf Hitler. Od konstruktora je zahtijevao automobil koji bi mogao prevesti 2 odraslih i 3 djece brzinom od 100 km/h, a ne bi bio skuplji od 990 maraka, što je bilo znatno manje od prosječne godišnje plaće. Prvi prototipovi i nekoliko desetaka serijskih modela su proizvedeni prije Drugog svjetskog rata. Odmah nakon završetka rata, Volkswagen je nastavio proizvodnju civilnih automobila, unatoč velikim oštećenjima tvornice od bombardiranja. Najzaslužnije za to su bile britanske okupacijske snage, koje su preuzele upravljanje i naručile prve primjerke. Priča o bubi je mogla početi. Krajem 40. i početkom 50. Volkswagen je postao jedan od prethodnika oporavka njemačke ekonomije. Do 1955. proizvedeno je prvih 1 milijun buba. Počeo je i izvoz u SAD i Kanadu. Buba je postala zvijezda filma i pop kulture. Nakon toga se sve odvijalo strelovitom brzinom. Buba je nezaustavljivo osvojila svijet. Do 2003. je proizvedena u 21,5 milijuna primjeraka i stvorena je legenda bez premca u povijesti autoindustrije. Osobno sam bubo nostalgičar i moja prva ljubav kada su auti u pitanju bila je ona prava originalna buba. No kako prve ljubavi rijetko kad potraju do kraja života, ovo bi mogla postati moja nova ljubav. Što mi se sviđa na ovom autu? Sve u kompletu. No idemo korak po korak. Prvo dizajn. S novom bubom u Volkswagenu ne pokušavaju ponoviti original. Nova buba, nazvana jednostavno Beetle, više ne cilja na djecu cvijeća, ne podsjeća na hippie pokret, već se okreće novim generacijama, uz želju da u njima probudi strast na način kako je to uspjelo Miniju. Nova buba je osjetno agresivnija, znatno praktičnija i mnogo zabavnija. Manje retro, a više okrenuta prema budućnosti. Kako i sam Volkswagen tvrdi, buba za 21. stoljeće. Volkswagen u tu svrhu nudi velike mogućnosti individualizacije, prilagođene različitim tržištima i različitim kupcima. Najsimpatičniji trik. Na stražnji dio automobila bit će moguće staviti natpis s lokalnim nadimkom bube. Nažalost, natpis buba nije u ponudi. A što se unutrašnjosti tiče, buba je prilično individualna, no ne može pobjeći od konfekcijskih detalja kakve nalazimo u gotovo svakom drugom Volkswagenu. Ploča s instrumentima je prilično maštovita, ne i originalna kao u prošloj generaciji bube. Na slavnu prošlost podsjeća i ovaj pretinac ispred suvozača. Ovu bubu definitivno možemo upotrijebiti u staroj poznatoj uzrečici da je ona sve što vole mladi. Sliči golfu, ali je puno zabavniji od njega. Evo, osobno mogu reći da se jako sigurno osjećam dok ju vozim, jako dobro leži u zavojima. Unutrašnjost je prekrasna, svaki detalj je pomno osmišljen, a istraga ima puno više mjesta nego u prošlom modelu. Najzanimljiviji motori na tržištu su zasigurno 1,6 TDI i 1,2 TSI, oba sa 105 konja. Iznad njih se na dizelskoj strani smjestio 2-litreni TDI sa 140 konja, a na benzinskoj motori sa 160 i 200 konja. Beetle je simpatičan i zavodljiv automobil od kojeg se mnogo očekuje. U prošloj generaciji ste prodali oko 200 automobila u 10 godina, a sada s novom bubom planirate prodati oko 150 u jednoj godini. Kako je to?
Dakle, buba kada se je pojavila 1998. godine na hrvatskom tržištu, odnosno na svim tržištima svijeta, bila je prva reinkarnacija, odnosno prvi nekakav retro stil koji je započet i mislimo da je ipak bio prenapredan u odnosu na tadašnje stanje na tržištu, odnosno prefuturistički za isto takvo stanje. Danas su ljudi mnogo otvoreniji za nešto ovakvo, no sve nam se čini da je glavni temelj za optimizam Volkswagena mnogo opipljiviji – cijena. Beetle košta identično kao i Golf s istom opremom ili 30 do 50 tisuća manje nego prethodnice New Beetle. S takvim argumentom odabir bube više nije stvar isključivo razuma i financija, već uglavnom ukusa i želja. Osnovni model dostupan je od 145 tisuća kuna. Primamljivo, ali daleko od toga da Beetle pokrene još jednu retromaniju. Ova buba je zaista super, međutim nije jeftina, nije narodni auto i sigurno se neće prodavati u ogromnim količinama kao njezin prethodnik, originalna buba, koja je bila jedan od najprodavanijih automobila svih vremena. A kada smo već kod toga, idemo na 9. mjesto naše autoenciklopedije gdje nas opet čeka Volkswagen Passat.